Molim vas da se kratko predstavite našim gledateljima i našim čitateljima. Kažete nekoliko riječi o sebi, o zemlji iz koje dolazite, o strašnom potresu koji je pogodio zemlju u kojoj živite i djelujete i o vašem sudjelovanju ovdje na kontinentalnoj sidonskoj skupštini. Ja ovdje na ovoj skupštini predstavljam Tursku, crkvu u Turskoj, koja je kao latinska crkva, kao latinski obred ima tri biskupije i ja sam u Izmiru. Naša crkva u Turskoj je jako mala, jako zreducirana što se tiče brojeva. Ima jako malo ljudi koji su katolici, ali ipak želimo ostati vjerni krajevima gdje su se porodile prve apostolske zajednice u poganskom svijetu, kao Antiohija, Antakija, poslije Izmir, Smirna, dove sam biskup, gdje sam biskup i poslije Konstantinopol i Istanbul. Imamo velikih poteškoća, pogotovo sada biskupija, Anatolska biskupija je doživjela veliki udarac ovim potresom. Ima veliki broj žrtava između turske populacije, a isto tako naših ljudi je poginulo i srušene su crkve, među njima i naša katedrala, totalno porušena. Naša prisutnost u Turskoj je doživlja velike poteškoće pod različitim pod različitim vidovima. Pogotovo je teško uvijek ponovno zgrađivati crkvene zgrade, jer je zajednica mala. Imali smo potres 2020. godine u Izmiru. Četiri crkve su bile oštećene. Jedna još uvijek nismo ni počeli da je popravimo, ali imamo veliki dug prema crkvi, prema povijesti kršćanstva u Turskoj, pogotovo jer je tu bilo, jer su tu održali se prvi sabori, prvi koncili. I imamo veliki dug isto tako prema mučenicima od prvih stoljeća kršćanstva pa sve do posljednjih vremena. Uvijek je bilo mučenika i prema njima, mislim, kao prema Kristu, našemu spasitelju, imamo dug da živimo, da napravimo, da živimo ovdje, da ostajemo i da napravimo sve što možemo da bi ostali u budućnosti. Zahvaljujem za razgovor.